Koji čimbenici utječu na preživljavanje glioblastoma? do predstavljaju dva najvažnija faktora koji određuju stopu preživljavanja glioblastoma. Istraživanja pokazuju da mlađi pacijenti i žene žive duže od starijih pacijenata i muškaraca kojima je diagnosticiran ovaj oblik raka mozga. Dugoročne stope preživljavanja ovih tumora mozga su definirane kao više od pet godina samo između 10 i 30% bolesnika s glioblastomom postiže dugoročno preživljavanje. Pacijenti koji pate od napadaja iz bolesti umiru brže. Brojne studije pokušale su odraditi čimbenike koji utječu na preživljavanje glioblastoma, uzimajući u obzir profesionalne, ekološke i genetske rizike studije nisu otkrile da niti jedna od tih varijabli određuje preživljavanje tri godine prošle dijagnoze. Svi bolesnici u istraživanju podvrgnuti su operaciji uklanjanja malignog tumora, plus radijacijske terapije, što je standardno postoperativno liječenje. Većina pacijenata također je primala kemoterapiju. Glioblasto multiforme predstavlja primarni tumor mozga koji utječe na središnji živčani sustav. Smatra se najsmrtonosnijim oblikom raka mozga i abnormalne stanice brzo rastu. Samo mali postotak tumora mozga ulazi u kategoriju glioblastoma, koja se može pojaviti u moždanom stablu ili leđnoj moždini. Obično pogađa osobe starije od 50 godina, a većina umire u roku od godinu dana, što znači da su stope preživljavanja gliobastoma niže od svih ostalih vrsta raka. Simptomi obično uključuju glavobolju koja može biti ozbiljna i može uzrokovati napadaje. Pacijenti s ovim tumorom mozga također mogu pokazivati probleme s govorom i gubitak vida, ovisno o točnoj lokaciji tumora. Kod nekih bolesnika dolazi do značajne promjene osobnosti. Dijagnosticiranje raka mozga obično uključuje skeniranje s vrlo osjetljivom opremom koja projektira trodimenzionalnu sliku mozga, pojačanu bezopasnom bojom koja se ubrizgava u krvotok. Biopsije se obično rade kada se tumor ukloni kako bi se utvrdilo je li to zločudan. Liječnici obično testiraju na druga stanja kada se pronađe tumor na mozgu, kao što je neuspjeh drugih vitalnih organa. Neurokirurzi rutinski pokušavaju izbaciti cijeli tumor bez oštećenja pacijentove sposobnosti funkcioniranja. Preživljavanje glioblastoma možda se neće povećati s oralnom kemoterapijom i zračenjem, ali može poboljšati kvalitetu života i kratkoročno preživljavanje. Dugotrajno preživljavanje glioblastoma definira se kao skromno nakon liječenja, sa samo 3 do 5% pacijenata koji žive više od 3 godine. Oni koji pate od napadaja iz tumora obično žive oko šest mjeseci nakon operacije.